Kristina Gavran. Između. Četvrti dio. Pa dobro, hoćete se sad konačno vratiti. Mislim, jasno su vam rekli da vas neće. Ne žele vas. Sine, svuda pođi, kući dođi. U tuđini grizeš kruh sa 7 kora. Mama, ne zezaj. Sandra je upravo donijela kroasane iz dućana. Nama je sasvim dobro. Daj ga meni. Ma znao sam ja, čim smo mi ušli u tu EU, eto ti na. Sve se počelo raspadat. Dobro mi, Hrvati, znamo šta i kako bude kad se ti veliki savezi krenu komadat. E, uvijek oni najmanji, najviše na jebu, a? Zapamti, Austro-Ugarska, Jugoslavija, ja ti kažem da će ovo loše završiti. Sine, povijest se ponavlja. Uvijek, a? Nema tu pomoć. Najčešće ljude veliki politički događaji nimalo ne diraju. Na primjer, rat u nekoj dalekoj zemlji ili migracijski val po rutama izvan naših granica. Osjete ih na svojoj koži tek poslije. Vijest o izlasku iz Unije udara na sve ono što sam mislio da znamo o Engleskoj kao multikulturalnoj zemlji koja je vanjska radna snaga nužna za normalno funkcioniranje sustava. Smatrao sam da Englezi uživaju u tome što su s još nekoliko jačih igrača predvodnici Unije sačinjene od većih i manjih zemalja. Začuđeno gledam u izborne rezultate i ne vjerujem svojim očima. A kako? Pa svi na Facebooku su bili protiv. Mi nikako da shvatimo da živimo u malom balončiću ostali migranata i nemamo pojma o tome što se izvan njega događa. Misliš li da Englezi sve to vide drugačije? Gledaj, nemam ja pojma kako oni to vide, a kako im je prikazano. Rezultati su jasni. Sad samo treba vidjeti kako će to provesti. Nadajmo se da će biti brzi. Ko flaster na koži, treba ga naglo strgnuti. Ja još nemam državljanstvo. Nema nija. Jevi ga, ako nas izbace sve iz zemlje, ne znam ko će im raditi poslove koje Englezi ne žele. Ali moj prijatelj Rašad, Pakistanac, s kojim jedno tjednom igram šah, ima posve drugačije mišljenje. Slušaj, Marko, frende. Zašto biste vi, Europljani, bili imalo povlašteniji od nas ostalih migranata? Uostalom, mi smo bili kolonija. Nama se prvima trebaju dodvoravati i pustiti nas u zemlju. Frende, to ti je sve jednostavno. Europska unija previše se proširila. Je, mi smo ušli zadnji. Pa vi Hrvati ste njima za pod zub. Vas je 4 milijuna. Pa da svi emigrirate, ne biste popunili ni četvrtinu mog grada Karačija. Možda su im bili dobri ovi Rumunji i Bugari koji su dolazili raditi na farmama kao sezonski radnici, pa se nakon nekoliko mjeseci vraćali kući ženama. Ali ovi novi migranti, oni dolaze u paketu. Ovdje bi i ostali, i još su neki pametni, s fakultetima. Nije čudo da se Englezi bune da im otimaju poslove. Rašad radi kao doktor opće prakse. Liječio me kad sam imao čir na želucu i prepisao boravak na svježem zraku, druženje s prijateljima i manje razmišljanja o novcu. Neprestano priča kako se namjerava vratiti u Karači, jer su mu roditelji ostarili. Iako ovdje ima ženu i 4 djece, pola plaće šalje kući roditeljima. Ipak, čeka umirovljenje jer kaže da je u engleskim bolnicama puno naučio o redu i da bi mu sad bilo teško vratiti se onaj kaos kod kuće. Iako je brižen prema svojim engleskim pacijentima, zamjera Englezima što su pri odlasku iz njegove zemlje bez imalo smisla ucrtali granice između Indije i Pakistana, što je dovelo do masovnog krvoprolića i sa 2 milijuna ljudi. A takvi su ti Englezi. Kad nešto zeznu, samo se povuku i ostave drugima da se nose s problemima. A ko će ga znati, možda im je dosta tih migrantskih valova i ljudskih prava koje Europa zaziva. Ne moraju ni podići bodljikavu žicu, imaju more da ih izolira od svih ostalih. Nas ovdje ništa ne drži. Ako smo već migranti, trebali smo zarađivati duplo više i živjeti na, šta znam, višem standardu. Meni se nikamo ne ide. Navikla sam na ovaj sustav, na to da je sve po špagi, da se uvijek mogu obratiti službama koje će riješiti problem. Napokon smo sredili papire za potvrdu o trajnom prebivalištu. Ja sam upisala program za pomoćnika u nastavi. Đurđica je krenula u vrtić. Pa nećemo valjda sad otići. Treba nam još samo godina dana da dobijemo crvene putovnice sa zlatnim britanskim grbom. Uostalom, britanska putovnica otvara sva vrata na svijetu. Ali Marko tvrdi da je tamo negdje puno bolje.
traže se radnici, obrazovanje je besplatno, a poreza gotovo da i nema. U roku 2 godine zaradili bismo dovoljno za dvosobni stan u Zagrebu. Pokazuje mi fotografije poslovnih kampusa u Dubaju, u Omanu i Saudijskoj Arabiji. Sandra, ovdje kao da stojimo na mjestu. Tamo bi ne bilo mnogo bolje, ne želim propustiti priliku. Bolje vrabac u ruci nego golub na grani. Kako ne shvaćaš, Sandra, mi smo taj vrabac kojeg je neko ščepao za vrat i sad ga ne pušta. Razumiješ? Pa zar nije bolje biti slobodna ptica? Jel ti znaš da u Kini vrapca zovu letećim mišem, štetočinom? Istrijebili su ga pretjeranim lovom, a onda ih je dočekala najezda kukaca. Prosti, ja tebe sad uopće više ne pratim. Vrabac živi od mrvica, kao i mi. Slušaj, Marko, ja sam ovdje sretna. Meni je ovo što imamo dovoljno. Lijepo živimo i ja ovdje želim ostati. Ako ne zbog nas, onda zbog Đurđice. Želim da jednog dana poznaje svoje susjede i da bez ustrećavanja zatraži pomoć. A da bi se to dogodilo, ti ja moramo pustiti korijenje i izgraditi nekakvu zajednicu ljudi oko sebe. Da, možda si u pravu. Treba graditi ono što već imamo. Imamo puno, Marko. Ako smo već vrapci koji žive od mrvica, barem da budemo dio jata. Ma pogledaj moju ljepoticu. Brod se zove Black Swan. Ime je napisano crvenim slovima na plavom trupu. Brod za kanale posve drukčiji od svih brodova koje sam u životu vidio na rijekama, jezerima i moru. Ovaj je dugačak 25 metara, a uzdiže se tek metar iznad vode. 5 prozorčića pravilno je raspoređeno njegovom dužinom. Na krovu se nalazi začinsko bilje i širi rajčice. A kad se koračim u njegovu unutrašnjost, vidim da je brod prostran. Tu su mala kuhinja i dnevni boravak, te 2 spavaće sobe i kupaonica. Duncan je iz Glasgowa. Ima crvenkastu bradu i tople plave oči. Kad sam ga tek upoznao, nisam mogao razumjeti što govori zbog teškog škotskog naglaska. On radi kao menadžer u mojem uredu, no iako je na mnogo više poziciji, nikad nije osoran, nepristojan, ono kao njegovi kolege. Na posao dolazi pješke, ležerno odjeven u sandalama. U uredu čuva odjelo i cipele. On ih odjeva kao dio neke uloge koju igra od 9 do 5. Kući odlazi pjevušeći, s rukama u džepovima. Sad se osjećam kao Tom Sawyer koji kreće u pustolovinu. Polako plovimo kanalom, brodski motori jednolično bruje. Duncan mi priča kako se Birmingham u prošlosti koristio kanalima za prijevoz građe i materijala. Industrijska revolucija ovdje ne bi bila moguća bez pomoći vodenih kanala i brana koje su ljudi izgradili. Danas se brodovi koriste kao turistička atrakcija, plutajući restorani i kafići, ali i domovi. Svi ljudi koji žive na kanalu, moja su obitelj. Neki su maštali o životu na brodu čim odu u mirovinu, drugi su se htjeli riješiti kredita što su ih pritiskali, a neki jednostavno vole prirodu i ne žele živjeti u armiranom betonu. A ti? Pobjegao si od svega? Ma kakvi! Pomirio sam se s tim da ne možeš pobjeći od svega. Pa vidiš da sam u uredu svako jutro u 9 sati. Firmi dajem 8 sati svog života, ali ne više od toga. A prije sam stalno vrtio brojke u glavi, živcirao se, mučila me nesanica. A sad, čim dođem do svog broda, kao da voda povuče moje negativne misli i odnese ih niz kanal. Pretrže samo tako, razne teme. Duncan se raspituje o jedrenju na Jadranskom moru i priča kako mu je kanal postao pretjesan. Volio bi jednom preploviti ocean. Osjetiti morski zrak nasred pučine, a onda se vratiti u Škotsku. Jesi li ikad čuo za Isle of Ram?
Otok je dio unutrašnjih Hebrida pokraj zapadne obale Škotske. Na njemu živi tek 20 ljudi. Vrijeme je surovo, s Atlantika dolaze oluje i vjetrovi, a otok se sam opskrbljuje strujom. I ti tamo želi živjeti? Vjeruj mi. Biću mnogo sretniji nego u Engleskoj. Ovo je moja religija. Tišina. Obitelj Glovacki odlazi iz Birminghama. Prodali su kuću i već za vikend su u svom novom domu u Krakovu. U svom su vrtu organizirali roštilj za obostanje. E, ovo će mi nedostajati. Mi Poljaci jesmo stručnjaci za kobasice, ali ovakve vrste bome nemamo. Nedostajat će mi moja prijateljica Magda. Proveli smo skupa čitavu godinu zajedničkog porodiljnog. A Đurđica i Pavel danas baš lijepo igraju. Ali već sam se navikla da prijatelji odlaze ili u drugi grad ili u drugu državu. A sretna sam zbog njih. A Krakov? Ma Krakov je još ljepši nego kad smo iz njega otišli. A ima i posla. Industrija se seli iz Kine u Poljsku. Lakši im je prijevoza i lakše je komunicirati s radnicima. Nazdravlja se novom početku. A Marek i Magda pričaju anegdote o svojim početcima u Birminghamu kad još nisu ništa znali. A sad oboje znaju Birmingham kao svoj džep. I mnogima su pomogli, mislim, svim migrantima, mislim, da se ovdje snađu. To znanje prenosi se kao štafeta. Kako uštedjeti na skupim kartama za vlak, gdje naći posao, u koji ured predati papire za NI broj, što je uopće NI broj i čemu služi, kako dobiti poreznu olakšicu za dječji vrtić. Ne postoji kratki tečaj za migrante. A onda mi pomažemo jedni drugima. Ovo sam sačuvala za tebe. Nadam se da će ti poslužiti. Jesi sigurna? Ogledalo izgleda zaista vrijedno. Bila je to prva stvar koju sam ovdje kupila, znaš, onako, za svoj gušt. Hvala ti. Ma nije to ništa tužno. Trebala bih biti sretna. Ali kad vidim sve ove ljude i našu kuću posve praznu, sve me stegne i ne znam više jesam li tužna ili sretna. Ne znam kako je utješiti. I treba li je zapravo uopće tješiti, jer kroz suze izbija osmijeh novog početka. Iduće jutro pomažemo Mareku i Magdi ukrcati kutije. Cijeli jedan život stane u omanji kombi. Naslažiš te kutije i voziš. Đurčica i Pavel grle se, ne shvaćajući da je to rastanak. A mi odrasli pretvaramo se da ćemo se već sutra vidjeti na kavi u omiljenom jemenskom kafiću. Ogledalo postavljam u hodnik, odmah kraj ulaznih vrata. Pa pri svakom izlasku iz kuće u odrazu provjeravam jesam li spremna za onaj veliki odlazak. Dok hodam prema školi na prvi radni dan, osjećam snažan miris čokolade. U blizini se nalazi tvornica Cadbury. U zbornici živahno, a kolege me srdačno pozdravljaju. Nestrpljivo čekam da se učenik kojem sam dodijeljena pojavi u školi. Ivan je iz Osijeka, a njegovi su se roditelji prije nekoliko mjeseci doselili u Birmingham. Umjesto da Ivan ove jeseni krene u prvi razred, kao njegovi vršnjaci u Hrvatskoj, on mora u treći. Na nastavu koja se odvija na njemu nepoznatom jeziku. Na testiranju u školi vrlo brzo zaključuju da Ivan ima blagi oblik autizma. Nepoznate situacije ga izbace iz takta i naljute. Na sreću škola je dužna zaposliti asistenta u nastavi koji će se brinuti za to da Ivan napreduje svojim tempom. Čim su čuli da sam bivša učiteljica s diplomom asistenta djeci s posebnim potrebama, a k tome da govorim hrvatski, zaposlili su me na puno radno vrijeme. Ja sam Sandra, ti si Ivan, je li tako? Njegov tata misli da je bolje da ga zovemo John. Da će tako kao svima biti lakše. Ali mi u ovoj školi imamo najrazličitija imena. Bilo bi šteta odreći se tako lijepog imena.
Zar ne, Ivane? Lijepo je sjediti s Ivanom u klupi. Pomagati mu da se dijete snađe, da nauči engleski i da odgovori na pitanje učiteljici. Ili promatrati ga kako bojažljivo gradi prva prijateljstva. Igra Floor is Lava na školskom igralištu. U školi je uvijek živo. Pripremaju se predstave, koncerti i sportska natjecanja. Osjećam se nekako ispunjeno i sretno. Na kraju školske godine Ivan mi je donio veliku čokoladu. Bila je to nagrada za strpljenje. Kasno ljeto provodimo u Slavoniji. Đurđica se igra s bratićima i sestričnom. Trčkara je uokolo za malim psom kojeg im je tata nabavio. Pucaju iz vodenih pištolja i peku kukuruze na vatri. Navečer se žale da ih svrbe ubodi komarac i da ne žele na spavanje jer bi se još malo htjeli igrati. Moja mama uživa u ulozi bake. Nosa Đurđicu po vrtu i pokazuje razne voćke. Đurđica ponavlja riječi. Upire prstom, a lice joj je neprestano iznenađeno. Jede šarana na žaru, bere kupine i mije se s bakom pogaču. Gotovo da sam zaboravio kako djetinjstvo na selu može biti idilično. Ne mogu nigdje naći dobre radnike. Niko neće raditi. Pa ne znam, mislim, možda ih ne plaćaš dovoljno. Ma kakvi. Ne bi njima bio problem brati jabuke u toj tvojoj Engleskoj. Samo se ovdje srame. Mislio sam uvesti na palce. Oni su jaki, nabijeni. Čuo sam da su marljivi radnici. Ali to je toliko papirologije da mi je prisjelo. Zato si doveo nas da ti radimo na godišnjem odmoru, a? E, da. Vas. Priučene Engleze. Valjda još uvijek znaš raditi ove seoske poslove, Marko. Ili je to prefin posao za tebe? Ne, lapore, daj. Daj tu košaru pa da vidimo. Pokupio je Mislav sve dečke iz sela. Kaže, svaki od njih duguje mu koju uslugu, a obećao im je da ćemo krenuti janjca na kraju dana. Pojavili su se i mamini i tatini kumovi. Slaven će s nama u berbu, a kuma Ana pomaže mami u pripremi hrane. Lijepo je biti u voćnjaku. Sunce mi udara u lice, a vjetrić pirka i donosi svježinu. Svaku jabuku nježno zaokrenem kako bi se peteljka odvojila od grane. Ne smije se u berbi čupat ili potezat, ne daj Bože trest stablo. A ako peteljka ostane na plodu, jabuka će duže ostati svježa. Mislav se hvali kako je iz Austrije nabavio stroj za sušenje jabuka i izradu čipsa. To je najnovija moda u prodavaonicama zdrave hrane i dosta dobra prilika za zaradu. Žali se kako mu je voćnjak malen, a ovo mu je tek za probu. Da vidi hoće li otok što biti. Trebalo bi posaditi još barem 100 stabala, ali prerizičan je to posao. Kad je voćka u punom cvatu, dovoljno je jedno nevrijeme i tuča pa da sve jabuke propadne. Pune košare tovarimo na maleni kamion koji je Mislav posudio od susjeda. Ajmo, dečki, brže. Evo mrak. Nemojte da nam se janjetina ohladi. Uskoro kamiončić odvozi jabuke prema spremištu, a mi ispiremo ruke i lice u hladnoj vodi. Dobro je oznojit se od rada. Okupljamo se oko stola, janjetina se puši. Sandra donosi salatu, a mama i kuma boce s dobro ohlađenim vinom. Evo nikad, ali nikad mi hrana nije toliko prijala. Redaju se šale, naravno, stare priče iz škole i noćnih izlazaka. Kao ona kad je Mislav uzeo tati novi auto usred noći i dobrano ga ogrebu na nekom stupiću. Ja sam bio taj zadužen za smišljanje laži. Tati smo rekli da je pas protrčao sa štapom u gubici. Usta punih janjetine. Tata se dan danas tome smije, ali znam da bi nas tada opleo remenom po leđima. I on je omekšao otkako je postao djede. E, ja stvarno sam volio tu Toyotu. Kakva je to elegancija bila? A ti, Marko, šta voziš u toj Engleskoj? Fiat. Nemoj, Marko, nikad pravog migranta od tebe. A
Marko je u Engleskoj radi iskustva, uživanja. Nije on zbog novaca, jel? Onda se već nauživo. Bolje bi bilo da se vrati. Aj, samo vi njih pustite. Oni znaju najbolje šta je dobro za njihov život. Nema nigdje takvog iskustva ko što ova berba jabuka. A, Marko? Društvo se razilazi. Umorni odlazimo u krevet. Sandra me ljubi. Kaže da mirišem na slatko, na pokušenu travu i pčele. I da je milo vidjeti me tako sretnog. Ja je uzvraćam poljupce iako me svaki mišić na rukama i nogama boli. Ne sjećam se kad sam posljednji put bio u berbi. Ona mi mazi leđa, prsa, bedra. Ja ne mogu odoljeti. Uzimam ju naručje i skidam odjeću s nje. Gleda me u oči dok se lagano spušta na mene. Miče bokovima. Pokreti su joj nježni, bešumni. Kuća je puna ljudi, pazimo da nas niko ne čuje. Zatvaram oči i uživam u njezinom tihom, ubrzanom disanju. Kroz prozor dopire onaj povjetarac i duboka tišina koju se samo na selu može iskusiti. Kod nas se ne događa ništa novo. Živimo na istom mjestu, radimo iste poslove. Samo Đurđica raste ko gljiva poslije kiše i svaki dan zna nešto novo. I dok mi stojimo na mjestu, sve oko nas se mijenja. Neke davno izbrisane granice opet se podižu među ljudima. No mi smo oni sretnici koji su došli taman na vrijeme da mogu tražiti trajni boravak i pristupanje državljanstvu. Posljednje mjesece proveli smo sumanuto skupljajući papire, stare pasoše, vize, dokaze o adresama stanovanja, potvrde o plaćenom porezu i neizbivanju iz zemlje. Nakon toliko godina jedva smo među prijateljima pronašli dvoje Engleza kao uglađenih nekih građana koji bi mogli napisati preporuku kako smo mi, Sandra i Marko, dobri i vrijedni ljudi koji bi trebalo pristupiti u zajednicu podanika britanske krune. Zatim smo učili datume slavnih bitaka, razdoblja kraljevskih vladavina i imena zaštitnika Škotske, Velsa, Sjeverne Irske i Engleske. Položili smo test Life in UK i točno odgovorili na pitanja o povijesti, pop kulturi i sportu, kao u nekoj igri milionaša. Onda je uslijedilo čekanje od nekoliko mjeseci, sve dok nismo dobili potvrdu da smo pozvani na svečanu ceremoniju na kojoj će naše državljanstvo biti potvrđeno. I, Sandra, I, Marko, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to her Majesty Queen Elizabeth II, her heirs and successors, according to law, so help me God. Odjeveni u najljepšu odjeću, ponavljamo rečenice za gradskom liječnicom, koja na mikrofon izgovara zakletvu, cijepkajući rečenicu u lako pamtljive dijelove. Đurđica sjedi u publici na pakinim koljenima i nekako veselo maše. Gradska vijećnica čita govor dobrodošlice. Ponavlja kako su britanske vrijednosti društvo sastavljeno od različitih ljudi u kojem svako zna svoja prava i odgovornosti. Meni suze oči, a Marko me nekako začuđeno gleda i pruža mi maramicu i pokušava me nasmijati. Ti znaš da ovo ne znači da si baš primljena u kraljevsku obitelj, zar ne? Daj tiho, izbacit će nas. Ajde, ne mogu si pomoći. Zadnji put sam se tako osjećala na vjenčanju. Ipak ti pažljivo osmišljeni rituali prijelaza djeluju. Jedno poglavlje završava, drugo počinje. Vijećnica nam čestita i uručuje potvrde o naturalizaciji. Đurđica izjavljuje da mora piškit baš sad i nikako poslije. Nakon žurnog odlaska u toalet fotografiramo se kraj svečano postavljene britanske zastave i primamo na dar plavu kuticu za uspomenu. Otvaram unutra medaljon sa likom kraljice iz profila i grb grada Birminghama.
Zatim odlazimo u obližnji fish and chips shop, jedemo na nekoj drvenoj klupi, na bijelom papiru, masnih prstiju i usta. Krumpirići su dobro zasoljeni i zašpricani octom. U kutici je zgnječeni kuhani grašak, a riba je hrskava izvana i pomalo onako gnjecava iznutra. Uz porciju se dobije i kari umak u plastičnoj posudici. Iako je prilagođen engleskom ukusu, kari umak nekako spašava stvari i daje malo okusa tim krumpirima i ribi. Svaka čast kraljici, ali sreća je da su migranti imali svoje prste u ovom receptu. 2018. Đurđica izgovara prve engleske riječi. Najdrže su joj truck i more. Gleda crtiće Peppa Pig i pjevuši. The wheels are going, buzzing around and around and around and around. Spremno vrteći ruke u smjeru kao kotača. Marko i ja u čudu gledamo kako materinji jezik zamijenio jezik crtića i igre i okoline. Jednom sam, vozići sa autobusom, razgovarala s prijateljicom iz Zagreba na telefon, kad mi je grupica muškaraca počela dobacivati. Gdje bi odavde? Žao mi je. Ne mislimo svi tako. Kimnula sam. Od tada hrvatski govorim nekako oprezno. A Đurđici se izvan kuće obraćam na engleskom. Nakon nedeljne mise dam si oduška. Utapam se u različitim hrvatskim narječima jer Hrvata ima iz svih krajeva zemlje. Ljudi kažu da materinji jezik uvijek ostaje. Upili smo ga s majčinim mlijekom i na tom ćemo jeziku zauvijek sanjati. Pa ipak, svi su tu Hrvati došli u Englesku ostvariti svoje snove. Ponekad se ne mogu sjetiti riječi na hrvatskom. Na jezik mi se dokotrlja engleski, pa se onda zbog toga osjećam loše. U današnjoj emisiji slušali ste četvrti dio romana Između Kristine Gavran. Redatelj Petar Vujačić. Za radio adaptirala Ivana Gudelj. Igrali su Domagoj Ivanković, Mija Melher, Vlasta Ramljak, Darko Milas, Suzana Nikolić, Ivan Simon, Ivan Vukelić, Mladen Vujčić, Zoran Gogić, Helena Buljan, Mija Krajcar, Irena Tereza Prpić, Carmen Sunčana Lovrić i Antonio Agostini. Ton majstorica Katarina Račić. Glazbena dramaturginja Adriana Kramarić. Urednica Nives Madunić-Barišić. Hrvatska radiotelevizija, dramski program Hrvatskoga radija 2023.